Maljen, Isus i Marija, naši maleni slušatelji, i dobrodošli u još jednu epizodu emisije U dječjoj mašti. Ako ste s nama bili i prošli put, znate da smo započeli razgovor o 10 Božjih zapovjedi, o uputama koje nam je Bog dao kako bismo svi mi mogli sretno i mirno živjeti. Danas ćemo se upoznati sa 3. i 4. Božjom zapovjedi, a zajedno ćemo i zapjevati neke lijepe pjesme. Pa najbolje da odmah krenemo. 3. Božja zapovjed. Spomeni se da svetkuješ Dan Gospodnji. Bijaše jednom grad koji se zvao Radost grad. U tom gradu ljudi su se voljeli smijati, razgovarati i okupljati se na slavlja. Najljepši dani bijahu nedjelje. Ljudima je bilo lijepo okupiti se u crkvi, slušati svećenika, pjevati crkvene pjesme, a zatim se vratiti kući i zajedno jesti pečenje. Radost grad je bio jako lijep grad. Jedino ljudi nisu uspijevali postati bogati. Njihove kuće bile su manje od kuća u drugim gradovima, a uličice uže. Kada bi posjetili druge gradove, građani su se stidjeli. Nešto treba promijeniti! Odlučili su građani i zastali se da odredbe otkuda početi. Ukinimo nedjelje i slavlja. Biće više dana za rad. Bio je prvi prijedlog koji je naišao na odobravanje svih. Treba nam više radnika! Stoga su odlučili u tvornice poslati i žene. Ali žene su ionako već imale mnogo posla u kući oko obitelji, te brigu za roditelje ili djedove i bake. Tada su građani odlučili. Neka djeca idu u vrtiće, stariji u staračke domove, a bolesni u bolnice. Radost grad je postao veliko gradilište, a građevinske tvrtke sve više bojale. Rušilo se, rekonstruiralo, poravnali su se trgovi, širili ulice. Zašto se naš grad zove Radost grad? Upitao je jedan građanin. Pa bilo bi bolje zvati ga Radigrad. Taj se prijedlog toliko svidio ljudima da je odmah prihvaćen. Radigrad je sve više rastao. Postao je velik, siv, dosadan i opasan. Po cestama su jurili automobili, pa su se pješaci bojali. Ljudi se više nisu susretali kao nekada. Dapače, više se nisu međusobno poznavali. Više se nisu pozdravljali. Nedjelja je bila dan kao svaki drugi. Jednoga dana djeca iz vrtića pošla su u starački dom djedovima i bakama. Je li istina da se Radigrad nekad zvao Radost grad? Da, istina je. I bio je radosniji grad. Mnogo, mnogo radosniji, odgovorili su djedovi i bake. Pa, kako se to poslije sve promijenilo? Pitala su djeca. Sve je počelo kada su ukinuli nedjelje i slavlja, odgovorili su djedovi i bake. Djeca su razrogračila oči te upitala. Slavlja? Što su to slavlja? Djeca, zamislite samo kako je tužno bilo stanovnicima Radigrada. Pa oni čak nisu znali što je to slavlje. Moramo biti zahvalni na nedjeljama koje provodimo sa svojom mamom, tatom, braćama i sestrama, sa svojim djedovima i bakama. Kako je samo prekrasno imati susret s nekim. A tko nas još poziva na susret svake nedjelje? Naš Bog. Bog nam svake nedjelje kaže: sjeti se onoga što je najvažnije od svega. Sjeti se mene. Sjeti se Boga. Ako Bog nama nije na prvom mjestu, ljudi onda na to mjesto postave nešto drugo. Novac, auto, kuću, a poslije nemaju vremena za djecu, za starije i za slavlja. Zato, umjesto da stalno govorimo nemam vremena, kako Bog uvijek ima vremena za nas. Bog nas uvijek čeka. Donijet ćemo danas odluku. Svake nedjelje ćemo provoditi vrijeme s Bogom
i radovat ćemo se s njime i s našim bližnjima. Četvrta Božja zapovijed. Poštuj oca svoga i majku svoju. Jedan muškarac i jedna žena uzeli su se u kasnoj dobi i na veliku svoju radost dobili sina. Odgajali su ga svom mogućom ljubavlju i brigom. I premda su bili jako siromašni, poslali su ga u školu kod jednog mudraca kako bi rastao i duhom. Vrativši se kući, dječak je imao jednu jedinu želju, da se na neki način oduži svojim roditeljima. Što bih mogao učiniti? Upitao ih je. Što bi vam bilo stvarno, stvarno drago? Ono najdraže što imamo, to si ti, sine, odgovorilo je dvoje staraca. Ali ako nam baš hoćeš dati neki dar, pribavi nam malo vina. Zaželjeli smo ga se, a ima tomu mnogo godina kako nismo popili ni kap. Dječak nije imao ni novčića. Jednog dana, dok je išao u šumu po drva, zahvati rukama vodu koja je padala sa golemog vodopada i napije se. Učinilo mu se da ima okus vrlo slatkog pravog vina. Napunio je vrč koji je imao sa sobom i žurno se vratio kući. Evo mog dara! Reče roditeljima. Vrč vina, za vas! Roditelji su okusili vodu i premda su osjetili samo okus vode, nasmiješali su mu se i toplo mu zahvalili. Drugi tjedan ću vam donijeti drugi vrč, rekao je sin. I tako je radio mnogo tjedana redom. Dvoje staraca prihvatili su igru. Pili su vodu sa velikim oduševljenjem i bili sretni gledajući sina kako mu lice blista od radosti. Tako se dogodila divna stvar. Njihove su slabosti nestale i njihove se bore izgladile. Kao da je ta voda imala nešto čudesno u sebi. Dječice, četvrta Božja zapovijed nas uči da moramo poštovati svoje roditelje. A što to znači?
Poštovati roditelje znači biti im zahvalan na onom što su nam dali. A što su nam to dali naši roditelji? Pa najveći mogući dar. Dar života. Važno je ne isključiti roditelje iz našega života i davati im uvijek podršku i pomoć. I kada postanu stari i bolesni. Zato danas donesimo odluku. Mi ćemo ljubiti, slušati, poštovati svoje roditelje i one koji se brinu o nama. A sada idemo zajedno poslušati još jednu pjesmu. Bilo sve za danas, naši slušatelji. Danas smo naučili treću i četvrtu Božju zapovijed. Spomeni se da svetkuješ Dan Gospodnji i četvrtu Božju zapovijed, poštuj oca i majku da dugo živiš i dobro ti bude na zemlji. Upamtite ove zapovijedi, ali ne samo upamtite, nego ih i živite. Poljubite svoje roditelje, zahvalite im na svemu, a u nedjelju svi zajedno otiđite na svetu misu. Za kraj ćemo izmoliti jedno zdravo Mario za našu nebesku majku Mariju. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Do idućeg puta, lijep pozdrav.